Dragošević je bio učesnik Narodno-oslobodilačkog rata, funkcioner Pljevaljske opštine u kojoj je rođen 1992. godine, ministar rada Socijalističke federativne republike Jugoslavije, diplomata, ambasador u Libiji. Dragošević je stanovnik Herceg Novog od 1999. godine. Priča nam da su mu roditelji bili prosvjetni radnici, a imao je i učitelja francuskog jezika. Imao sam privilegiju da su bi oba roditelja bili prosvjetni radnici, učitelji. Za nas je u kući knjiga bila svetinja. I dan danas je tako učinjeno. Danas ste u pravu, ali smo nešto i mi doprinijeli, jer smo tu ljubav djece prema roditeljima prenijeli na knjigu. Tako da smo mi za ove dječje praznike, kakvih je bilo u onoj bivšoj Jugoslaviji, dobijeli komplet zlatne knjige, na primjer. To je 10 knjiga specijalno izdatih povodom dana djeteta za djecu i dana majke za djecu. I to je sve vrhunilo sadašnjim fondom knjiga u Pljevaljskoj biblioteci. Kad nam je majka umrla, mi smo se orijentisali da nečim obilježimo njen život. Jedan od prosvjetnih radnika, Banović, koji je u to vrijeme bio povjerenik za prosvjetu, on je nam sugerirao, da li je on sugerirao ili neko od nas djece, nisam baš siguran, ali predložili smo upravi biblioteke da mi osnujemo biblioteku koja će zvati se Fond Danice Dragašević i koja je obezbjeđivala, pored ostalog, da svi Nobelovci koji izlaze ili koji su izlazili budu nađu mjesto u Pljevaljskoj biblioteci. Spreman je, kako nam priča, i danas da uči. Nije to jednostavno kad se uđe u 100. godine. Do 95 savjetuje da se može da živi, a ovo od 95 do 100... Vedri ste duhom, znači živite aktivno ovdje, imate društvo u Herceg Novom. Pa dobro, to... Sa Vojom Stanićem se gledali do skoro dok je on bio u boljeg zdravstvenog stanja. Jeste, ali je on gore odvojio, iako je formalno u mojim godinama u nauci je otišao daleko, no ja, i umjetnosti, jel? Ali je ostao vedra duha i toliko koliko može nastupa. Vi se, inače, do skoro ste i vozili ovaj. Pa, može se reći. Prije, zato sam i pomenuo ovo 95 godina. Da. Može do 95, da se ako vozi. Je čovjek pripameti. I to ovako u ovom gradu koji nije baš idealan za vožnje. Opširniju priču možete pogledati večeras u 20 sati i 45 minuta.